ste, čini se, dosta naspišeni, znači da ste zadovoljni raspravom, pitanjima. Pa mogu reći da sam zadovoljna s raspravom pitanjima, s obzirom na razloge koji su već istaknuti u medijima zbog čega je, su oporbeni zastupnici tražili moj dolazak i raspravu o godišnjem izvješću državnog odvjetništva, su ukazivali o čemu će biti glavna tema. Čula sam njihova pitanja i za plenarnu sjednicu ću im pripremiti odgovor i nadam se da će biti zadovoljni s mojim odgovorom. Možemo odmah na natječaj oko ravnatelja USKOK-a, to je bila jedna od tema, ali evo ako možete malo detaljnije objasniti, vi ste rekli da među motivima možda nejavljanja nikoga na natječaj su odgovoran zahtjevan posao, lokacija rada ili 4 grada. Osjećate li vi ipak negdje tu svoju odgovornost, možda se nitko ne želi prijaviti u sustav kakav trenutačno je, pa ne osjeća to kao nekako privlačno radno mjesto? Sustav ovakav kakav je, je dobar sustav koji funkcionira. Taj sustav ne ovisi niti o meni kao glavnoj državnoj odvjetnici, niti ovisi o ravnatelju USKOK-a ili nekog, nekog drugog državnog odvjetnika. Činjenica je da su i ankete na pravnom fakultetu pokazale da studenti nisu zainteresirani za rad u pravosuđu. Uz sve one objektivne razloge koje sam ja navodila, a to je pitanje zahtjevnosti, odgovornosti, ovo, možemo postaviti svi skupa sebi pitanje, a da li je to i razlog tome podrška koja nema u punoj mjeri od strane cijele društvene zajednice. Imate li svoje zainteresivanje na ovog natječaja, u kojem roku ga očekujete, a da ne probajte? Ja namjerno nisam htjela, zapravo nakon 5 mjeseci sam raspisala oglas da se jave svi zamjenici, poslana je obavijest na sva državna odvjetništva. Međutim, morate znati da se mi sa situacijom javljamo, suočavamo sličnom i kad su u pitanju mjesta državnih odvjetnika. Nama se na oglase koji se objavljuju ne javljaju niti zamjenici koji žele biti državni odvjetnici u svojim sredinama. S druge strane, moramo biti svjesni da je i dobna struktura državnog odvjetništva, s obzirom na stalnost državno odvjetničke funkcije, s obzirom na činjenicu da jako mali broj vježbenika se prima kojim bi se sustav omladio, zapravo mi sad imamo prosjek starosti je 50 godina. Neke vrste poslova, neke zadaće su imanentnije mlađoj generaciji zamjenika. S druge strane, pogledajte, morate dovesti više stvari u kontekst. Imate činjenicu da se postaje zamjenikom državnog odvjetnika prvi put imenovanje na dužnost debelo iza 30. godine. Prema tome, ovako dugo školovanje, poslije toga državna škola, polaganje jednog ispita, pravosudnog ispita, završnih ispita, to su sve stvari koje i sa plaćama koje se nisu mijenjale, to nije stvar samo ove vlade, ja to moram reći. Ovakav je odnos prema pravosuđu otkad ja znam za sebe i otkad sam u pravosuđu. Tako je bilo za bivše države, tako i sada. Plaće se pravosudnim dužnosnicima od koje 2008. i 2009. godine nisu mijenjale. Slična stvar je i sa službenicima. Prema tome, to je jedna kontinuirana politika koja se politika, odnosno ne bi čak govorila ni o politici, nego naprosto jedan odnos koji postoji prema pravosuđu koje je marginalizirano. S obzirom na sve to što ste rekli, te uvjete i to sve skupa, znamo da se uvjeti za natječaj za ravnatelja USKOK-a nisu mijenjali u principu od početka. Razmišljali se možda o smjeru, u ministarstvu sa idejom da se smanje možda uvjeti za natječaj, znamo da USKOK postoje neki određeni ljudi koji možda bi ispunjavali uvjeti, ali da ne treba 15 godina. To je nešto o čemu se razmišlja. Pred nama je, su izmjene i dopune Zakona o državnom odvjetništvu, Zakona o državnom odvjetničkom vijeću, a ja se nadam da će napokon na dnevni red doći i pitanje Zakona o USKOK-u, jer s obzirom na nadležnost USKOK-a, na sve uvjete u kojima se radi, kad se cijeli sustav državnog odvjetništva gleda, mislim da ima prostora za promjenu njegove nadležnosti, da se USKOK-u ostavi, da se doista bavi najvišim i najtežim oblicima korupcije i organiziranog kriminaliteta. Kako što se tiče uvjeta i situacija sa i to će, i to će biti sigurno predmet razmatranja i vidjet ćemo što će se dogoditi. Sumnjate li to da je situacija sa bivšom ravnateljicom Marišić način u kojoj je ona otišla dovela do toga da ljudi nemaju povjerenja u vas osobno
kao njihovu nadređenu koja će ih u nekakvim situacijama u budućnosti zaštititi, držati im leđa da će pomoći surađivati? Ne. Zato što funkcioniranje državnog odvjetništva, mene kao glavne državne odvjetnice i USKOK-a nema uopće, nema nikakvih problema. Tako da, mislim da... I uvjerili ste da svi to misle, da su svi vaši podređeni u sustavu USKOK-a? Gledajte, u državnom odvjetništvu ne vlada jedno. Svako ima svoju pamet i svoje znanje i iskustvo, ali ljudi to mogu i znaju. Naravno da nemam podršku 100%, ljudi nisam toga. Niko to nema i ne može ni imati, niti očekivati. Ali veliki dio problema, odnosno pitanja koje imamo, rješavamo bez problema. Kako ćemo reći da nas da će ova rasprava biti jako kasno, popodne, vjerojatno na večer, da će se potegnuti drugo množ? Mislite li da ova tema koja zasluže tako tretman ili bi trebalo biti vidljivija? Meni je žao što zapravo izvješća glavnog državnog odvjetnika Republike Hrvatske dolaze ovako kasno, da, naravno, i mislim da bi ono što bi ja, odnosno što ja očekujem kao glavna državna odvjetnica, da osim ovakvog pitanja koje se postavljaju glavnom državnom odvjetniku i saborski zastupnici, a imaju tu mogućnost, i sami predlože zaključke kojima će obvezati vladu na određeno postupanje. Saborski zastupnici do sada nikada nisu iskoristili tu svoju mogućnost koju imaju. Ako se možemo kratko vratiti na izbor ravnatelja, odnosno ravnateljice USKOK-a, dakle oporba tvrdi, što, kako to komentirate, da je dio razloga to što ljudi nemaju očito, kažete sustav funkcionira i dobar je, ali kažu to je dokaz da ljudi ne vjeruju u sustav, odnosno ne vjeruju da će moći neovisno raditi bez da imaju političku podršku. Evo vas se i danas, s druge strane HDZ-a, pitalo radite li pod čijim utjecajem. Bojite li se da je taj faktor bio presudan, da se ljudi boje prijaviti se jer znaju da neće moći raditi možda onako kako im njihov osjećaj nalaže? Ne, sigurna sam da to nije razlog. To znači da mogu raditi neovisno političkoj podršci, to nema veze jedno s drugim? Ne. Državno odvjetništvo ne funkcionira na bazi podrške. Politička podrška može biti materijalni položaj ili status, ali politička podrška nema nikakve veze sa radom na konkretnim predmetima. Na koncu konca o čemu govorimo? Ja znam da će sad, imat ćemo dvostruka mjerila. Ako je, kad je došlo do uhićenja potpredsjednika vlade, ministra, kome je to pripisano? Meni su pripisane sve negativne odluke, a sve pozitivne odluke su pripisane nekom drugom. Mislim da su mjerila malo problematična što se toga tiče, nisu jednaka. Prema tome, politička podrška nije postojala nikome sigurno za uhićenje potpredsjednika vlade i ministra. Jeste li govorili sa svojim zamjenicima svim, zašto recimo se neko ne želi od njih javiti? Kako to da se gospođa Mostečak nije javila? Je li vas to začudilo? Ona je sada VD, znači bila je u sustavu i tu je, kako to da ona nije? Jeste razgovarali s njom? Naravno da sam razgovarala s njom. Kolegica Mostečak iz osobnog razloga ne može biti. A što je drugim ovim vašim zamjenicima koji su u državnom odvjetništvu? Mislim, oni ne žele ili jeste razgovarali s njima? Ne, nisam razgovarala s njima, ali odnosno u razgovoru s njima niko nije iskazao želju i volju da se sada suoči sa ovom dužnošću. Je li ovo u stvari na neki način i dobra situacija za neke, s obzirom da vama isto ističe mandat, znači u stvari novi glavni državni odvjetnik ima priliku sebi zadati novog ravnatelja? Pa, ja se nadam da će se do tada neke stvari iskristalizirati i riješiti i da će se na neki način, jer gledajte, bez podrške, bez pozitivne društvene klime, ja neću govoriti namjerno o politici. Od nje sam cijeli život bježala i imala sam samo sukobe sa politikom. Ali bez društvene klime, cijelo vrijeme vaš doprinos medija je izuzetno važan. Vi kao mediji tome možete užasno doprinijeti da se sve dobre stvari, da se pohvale ili kažu dobro ste napravili. Jednako kao što je meni sada u ovom trenutku, ali i svakom drugom glavnom državnom odvjetniku, važno i bitno čuti opravdane kritike.
Jer one nam pomažu da sagledamo sebe i vidimo sebe kako nas drugi vide. I kako nas doživljavaju i što trebamo u svom postupanju, u komunikaciji sa vama, sa medijima, promijeniti i poboljšati. To je dvosmjerni odnos. Znate, ja se neki put osobno osjećam, a i većina kolega, na način da se neprekidno dajete, trošite energiju. Ali nedostaje mi punjač. Ja ne dobijem ni za sve što se napravilo dobro, nismo dobili povratnu informaciju, evo, to je državno odvjetništvo je to dobro odradilo. S obzirom na sve ovo sad što ste bliži vam se kraju mandata, biste li vi se ponovno prijavili na natječaj za glavnu državnu odvjetnicu? Sada pa svega ovoga? Ne. Kratko i jasno. Da sam mogla sanjati, da ću se suočiti sa stvarima sa kojima sam se suočila. Jer u biti je bio najveći izazov u mom mandatu organizirati posao i održati ažurnost. Srušena zgrada, COVID, online se radilo, nije se moglo u tim uvjetima održati ažurnost državnog odvjetništva, motivirati kolege koji su dali sve od sebe, to je bio najveći problem i najveći izazov. I kada to gledam i kad se okrenem unazad, i bez obzira što svi kažu to su samo brojke, ali kad ja pogledam te brojke, jer znate, nekome je, možda je sa stajališta opozicije, je pitanje korupcije. Ali Pero, ja nemam svoj bicikl. Postoje i niz malih ljudi, da ih tako nazovem, bez namjere da ih vrijeđam, ali kojima su sitne stvari u dimenzijama države jako važne, jer je to njihov svijet koji je narušen, u kom se oni osjećaju zakinuti, zapostavljeni, zanemare. Jeste li možda pogriješili kada ste slučaj rominskih svingera zapravo uznjeri fokusirali na slobodu i vi ste slavili zapravo da se preispite to? Mi smo, dakle, nadzor koji je bio predviđen za Pulu, to smo još isplanirali u 6. mjesecu ove godine, da se vratimo napokon neposrednim nadzorima, što je izuzetno važno za državno odvjetništvo, jer se na taj način najbolje može izvršiti uvid u rad, i svrha je zapravo vidjeti da li netko griješi i pomoći mu da te greške otkloni i da ujednačimo postupanje svih državnih odvjetništva. Ali nisam odgovorila, dozvolite. Stvar je u tome da, naravno, s obzirom na to da se gospodin Briša obratio meni kao glavnoj državnoj odvjetnici, vidjela sam njegovu verziju priče i zatražila sam da se u sklopu ovog općeg nadzora nad radom županijskog državnog odvjetništva u Puli izvrši nadzor i nad radom u tom spisu. Nakon sagledavanja svih činjenica, svega onoga što činjenice koje su postojale, zaključak je da zapravo je zamjenik i državno odvjetništvo u potpunosti postupalo u skladu sa zakonom i na temelju činjenica koje su oni imali u svom predmetu. Zakonodavac je rekao da je pitanje da li će se određivati istražni zatvor ili će se on zamijeniti mjerama sigurnosti, je zapravo ostavio da zamjenik nadležni procijeni s obzirom na sve okolnosti konkretnog slučaja. Mi možemo imati različite stavove, da li je trebalo to napraviti ili nije trebalo napraviti, međutim, ja samo mogu konstatirati da ove mjere opreza daju rezultat svoj, jer nakon toga se nitko nije od mogućih oštećenika žrtava javio da mi bilo poprijetio ili da se bilo na koji način nešto događalo što bi istražni zatvor riješio, a nisu riješile mjere sigurnosti. To je poraz što se ne može naći čelni čovjek u tako važnu funkciju kao što je Čiji poraz? Ja mislim sustava. Da je to... Kojeg sustava? Sustava pravosuđa. A i došla? Ne, to je... ako želite govoriti u razinama sustava, onda ćemo razgovarati uopće o društvu, o hrvatskom društvu. Osjećate li se vi osobno ili izvršna vlast? Mislim, izvršna vlast je ta koja je novca. Kako društvo može biti odgovorno za to što ste kapacitirali?
pitanje je, ono što sam govorila, da bi mogao raditi svoj posao, trebaš imati podršku. A izostala je i društvena podrška radu USKOK-a i državnog odvjetništva. Društvena. Što se tiče izvršne vlasti, ako ćemo biti pošteni i iskreni do kraja, onda se odnos izvršne vlasti prema državnom odvjetništvu zadnjih 20 godina nije mijenjao, isti. Jer situacija u kojoj se sada nalazi pravosuđe u cjelini sa zapuštenim zgradama nije nastala u zadnje 2 godine. No nastaje, ona je tako, zgrade se ne obnavljaju, odnos prema tome uvijek je netko drugi važniji, a pravosuđe u cjelini je... Znači, imate sastanke sa ministrom, a imali ste i sa premijerom. Koliko često se sastajete sa premijerom? O čemu se razgovara na tim sastancima, a sami ste sad na odboru rekli da imate sastanke sa ministrom pravosuđa svakih otprilike 2 mjeseca. Da. Što se razgovara na tim sastancima i kako građani mogu biti sigurni da se tu ne razgovara o aferama, AP, SMS porukama i slično? Pa, gledajte, kako mogu biti sigurni, ako mislite da bi građanima i vama bilo lakše da o tome objavljujemo zapisnike, doista nema, s moje strane nema nikakvih problema. Jer na tim sastancima sa ministrom, to su definitivno stručni radni sastanci na kojima su njegovi načelnici uprava za glavnog tajništva, a uz mene su bili i ravnateljica USKOK-a, moja prva zamjenica, drugi, ovisno o čemu se radi. Svaki 2 mjeseca je potrebno sastajati na takav način? Ja inzistiram na takvu, gledajte, neki put prođe manje, neki put prođe više. Radi se o tome što sva državna odvjetništva, državni odvjetnici mene obavještavaju o tome da su zatražili izdavanje suglasnosti prethodne da bi se moglo raspisati oglas i popuniti određeno radno mjesto, bilo službenika, bilo zamjenika. Dakle, pa suglasnosti stoje, nema suglasnosti. Onda razgovaramo oko toga, oko pitanja nabavke opreme, obnove pojedinih zgrada i tih konkretnih predmeta koji se dešavaju. Dakle, definitivno ono što se tiče državno odvjetničke uprave i ustrojstva, s obzirom da je sav novac isključivo i puno se te opreme, odnosno svega se nabavlja isključivo ministarstvo, čak ne i državno odvjetništvo. Znači, puno se razgovaralo s premijerom, jer imate tu redovne sastanke. Zašto nije javno zabavište, makar on ima unaprijed, a ne ono kad se to... Pa, gledajte, zašto nije obavještena, stvarno mi je teško o tome govoriti, jer nema nikakvih razloga da se o tome ne govori. Ja sam bila kod premijera, sad se ne mogu ni sjetiti koliko ima, 2-3 tjedna, možda i više. Tada je bio razgovor vezano za međunarodne arbitraže. Prije toga onaj sastanak od kog je nastala cijela drama, a to je pitanje zašto sam bila kod premijera, a radi se o prostorima državnog odvjetništva. A zašto sam bila kod premijera, zašto to nisam rješavala sa ministrom? Pa, odgovor je vrlo jednostavan, upravo zbog toga što Državno odvjetništvo Republike Hrvatske trenutno radi u tome da pola zgrade je, ili četvrtina zgrade je izvan funkcije, srušena i obnavlja se, ali neće biti njezina obnova dovršena u smislu da bude useljiva pa da možemo iz jednog krila preseliti u drugo. Mi smo sad u situaciji da se moramo iseliti iz zgrade. Jedna od zgrada i lokacija koja bi nama odgovarala je zgrada koju bi trebala ili namjerava kupiti Republika Hrvatska. Pitanje se stava da li će se ići u jednu takvu veliku investiciju. Po sugestiji ministra razgovarajte o tome sa premijerom i ministrom financija. Nema, dakle, nadilazi ovlasti i mogućnosti ministra uprave. Dobro, vi sam kažete da se često susrećete i s ministrom i s premijerom, razgovarate o različitim sa temama. Sa premijerom se, ovisno o potrebi, ovisno o predmetima. Dobro, razgovarate, evo, ako govorimo o ovim problemima koje ste se sada žalili, koje ste i izvješću spomenuli, kažu evo neki opravni zastupnici da se to ponavlja od izvješća do izvješća, kako onda objašnjavate činjenicu da se ništa od toga nije promijenilo? Jeste li onda nezadovoljni ovom
vladom i načinom na koji vam se pristupa, ako se još uvijek nisu obnovile zgrada, ako nemate opreme, ja sam koliko sam shvatila, opremu za snimanje čak nemate, to se nabavlja još, to se čini kao nekakve ne toliko velike investicije, znači li da vas se marginalizira možda onda, jeste li nezadovoljni pristupom izvršne vlasti prema vama? Pa gledajte, u mnogim stvarima, u nekim stvarima ja ne mogu biti zadovoljna sa pristupom izvršne vlasti. Neću špekulirati o tome da je to nešto što je odnos prema državnom odvjetništvu, a nije odnos i prema drugima, jer isto tako je činjenica da je puno toga i učinjeno. I ono što je činjenica, činjenica je zapravo da taj odnos prema pravosuđu u cjelini, ne bi ovdje ja sad izdvajala sudove ovdje državnog odvjetništva, jer smo svi mi u sličnoj, gotovo identičnoj situaciji. Bitne promjene, znate kad bi se dogodile bitne promjene? Kada bi Vrhovni sud i Državno odvjetništvo Republike Hrvatske dobili sredstva u državnom proračunu kojima ćemo mi raspolagati za obnovu svojih zgrada, za nabavu opreme itd. Sve dok to ide preko posrednika, preko Ministarstva pravosuđa je... Znači tu je neki problem onda? To je problem u, ja bih to rekla, to je strukturno pitanje. To je strukturno pitanje. Da li možeš samo jedno pitanje od mene? Kad pogledate sad svoj mandat za 4 godine, jeste li zadovoljni sa svim, odnosno postoji li nešto što bi promijenili, ako da što? Pa, u suštini ne znam što bi mogla mijenjati i što bi mijenjala. Ja danas, evo sad ću se vratiti na nešto, danas je zastupnik Grmoja, Žalac, i što je rekao drugi predmet koji mi je krimen. Rimac. Gledajte, to je nešto što je iz prve godine, a što je čisti nesporazum i stavlja se meni na teret. Iako je odluka u predmetu donesena prije nego što sam ja stupila na dužnost i sa njom nisam bila upoznata osobno. Ali poslije toga, to su predmeti iz prve godine mog mandata. Okay, ako su to, ja zapravo, ako su to jedine greške koje sam ja napravila, recimo da su greške, a mislim da nisu, onda sam ja zapravo zadovoljna. Bez obzira kako ćete vi to tumačiti, ali ja sam zadovoljna jer drugih grešaka, drugih, gdje sam ja učinila nešto što dovodi u sumnju nepristranost državnog odvjetništva i mene osobno. Pitanje transparentnosti, to je definitivno stvar na kojoj se treba i može raditi. Je li u tih 4 godine bilo pritisaka ili pokuša pritisaka s bilo koje strane? Pritisak direktni, u smislu da netko traži od vas da donesete neku odluku ili da ne donesete odluku, nema. I nije i bilo. Ali osjećate opći pritisak na funkcioniranje i rad cijelog državnog odvjetništva. Što će biti sa vještačenjem Zagora? Ne znam. Čekam odluku Visokog kaznenog suda. Što ako pa? Je to pora da biti blamaža koja će to biti? Kako ćete vi to nazvati? Pa gledajte, to definitivno je ako Visoki kazneni sud potvrdi odluku županijskog suda, to definitivno je vrlo loša i negativna stvar za državno odvjetništvo. Hoće li neko preuzeti odgovornost za to ako dođe do te situacije? Ići ćemo korak po korak. Idemo korak po korak. Hvala.